Dragi učenici, lijepo vas pozdravljam i dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika. U okviru teme Jezik i društvo proučavat ćemo izvješće, reportažu i putopis u putopisima Davora Rostuhara. U današnjoj ćete video lekciji uspoređivati i interpretirati tri vrste neknjiženih tekstova. Izvješće, reportažu i putopis. Čitat ćete izvješće putovanja Davora Rostuhara uz vođenje nastavnika prema okviru za čitanje Rostuharova teksta. Čitat ćete ulomke reportaže i putopisa Davora Rostuhara uz vođenje nastavnika prema okviru za čitanje tih vrsta tekstova s obzirom na njihovu namjenu i strukturu. Razlikovat ćete jezično-stilska i strukturna obilježja izvješća, reportaže i putopisa s obzirom na njihovu namjenu. Te ćete se stvaralački izražavati prema vlastitome interesu potaknuti tekstovima. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, mobitel, računalo ili tablet s pristupom internetu. Napominjem, video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali sadržaje ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Razmislite i odgovorite na sljedeća pitanja. Koju biste zemlju željeli posjetiti? Zašto? Volite li čitati putopise? Koja je njihova namjena? Zapišite svoje odgovore u bilježnicu. Jeste li čuli za Davora Rostuhara? Pročitajte i istražite zanimljivosti o Davoru Rostuharu. Možete izabrati jednu od ponuđenih informacija koja vam je najzanimljivija i objasniti svoj odabir. Davor Rostuhar samostalni je umjetnik, književnik, pustolovi pisac. Počeo je putovati sa 16 godina, a od 2001. godine počeo se profesionalno baviti putovanjem. Osvajao je mnoge države i gradove, obišao kontinente i živio s drugim kulturama. Svoj životni san Davor Rostuhar ostvario je kada je u siječnju 2018. godine nad ljudskim naporima osvojio Južni pol, pješačeći potpuno sam 48 dana. Slijedi čitanje tekstova Davora Rostuhara. Što čovjek mora napraviti da bi ostvario svoj san? Butan, kraljevina sretnih ljudi. Tragom jaguara. Tijekom čitanja ulomaka tekstova obratite posebnu pozornost na označene dijelove u tekstu. Pažljivo pročitajte tekst Što čovjek mora napraviti da bi ostvario svoj san, te obratite posebnu pozornost na označene dijelove teksta. Tijekom čitanja teksta obratite pozornost na namjenu teksta i na jezično-stilska i strukturna obilježja teksta. Što čovjek mora napraviti da bi ostvario svoj san? Kako bi pronašao najbolji odgovor na to pitanje, Davor Rostuhar upustio se u veliki izazov. Točnije, u veliko istraživanje što ga je odvelo sve do samog kraja svijeta. Postao je prvi Hrvat koji je pješice stigao od ruba Antarktike do Južnog pola. Ova ekspedicija trajala je 48 dana od 1. prosinca 2017. do 17. siječnja 2018. godine. Prešao je 1163 km. I to posve sam, bez dostave hrane, vukući svu opremu sa onicama teškim 135 kg, te bez upotrebe vanjske energije, vjetra,
seče zaprege ili motornih saonica. Davor se za ekspediciju pripremao 2 godine, a tijekom priprema posjetio je tradicionalne narode koji žive na krajnjem sjeveru planeta. Inuite na sjeveru Grenlanda, Nenete na sjeveru Sibira i Samije na sjeveru Skandinavije. 2 se puta pripremao u Norveškoj i učio od najboljih živućih polarnih istraživača. O svom pothvatu napisao je knjigu Polarni san te snimio istoimeni film. Cijeli je proces dokumentiran, od samog začetka sna do njegova ostvarenja. Rostuhar je naveo što mu je bila najveća prepreka na putovanju. To nije bila hladnoća, hodanje, pa čak niti napuštanje toploga šatora Uzoru, nego borba sa samim sobom. Navodi kako u potpunoj tišini na kraju svijeta, u izolaciji i suočen s vlastitim mislima, nije nimalo ugodno. Putem se autor slama. Izlazi iz okvira onoga što je vjerovao da je maksimum njegovih mogućnosti. Diže se i pada, te naposljetku doživljava trijumf na način na koji nije mogao ni zamisliti. Nakon 48 dana i osvajanja južnoga pola, Rostuhar završava borbu s vlastitim demonima i polarnom hladnoćom i nastavlja dalje u neke druge avanture. Imajući na umu da ste tijekom čitanja teksta trebali obratiti pozornost na namjenu teksta i na jezično-stilska i strukturna obilježja teksta, provjerimo zajedno što iščitavamo kao namjenu teksta i koja su jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanog teksta. Namjena teksta, što čovjek mora napraviti da bi ostvario svoj san, jest sažeto, objektivno i činjenično iskazati podatke o ekspediciji Davora Rostuhara na Južni pol. Jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanog teksta su iznošenje razumljivih činjenica. Tako smo u tekstu mogli iščitati da je Davor Rostuhar prvi Hrvat koji je stigao na Južni pol. Njegova ekspedicija trajala je 48 dana i prešao je 1163 km. Zatim, u tekstu je uočljiv objektivan i sažet pristup temi, te su iznesene osnovne zanimljivosti vezane za pripremu putovanja i za samo putovanje. Mogli smo iščitati da je Davor Rostuhar 2 godine pripremao se za svoju ekspediciju. Tijekom svojih priprema posjetio je tradicionalne narode i surađivao je s polarnim istraživačima. S obzirom na to što iščitavamo kao namjenu teksta i koja su jezično-stilska i strukturna obilježja teksta, možemo zaključiti da je tekst što čovjek mora napraviti da bi ostvario svoj san napisan u obliku izvješća. Utvrdimo zajedno koja su obilježja izvješća. Izvješće je sažeta, objektivna, činjenično točna novinska vrsta u kojoj se kratko, jasno i razumljivo iznose podaci o događajima i osobama. Izvješće može nastati iz vijesti, no struktura izvješća slobodnija je od strukture vijesti, jer se činjenice stavljaju u kontekst, obrađuju se i tumače, te do njih se dolazi istraživanje. Izvješće odgovara na pitanja tko sudjeluje, što se dogodilo, gdje se nešto dogodilo, kada se dogodilo i zašto se nešto dogodilo. Pažljivo pročitajte ulomak teksta Butan, kraljevina sretnih ljudi, te obratite posebnu pozornost na označene dijelove teksta.
Tijekom čitanja ulomka obratite pozornost na namjenu teksta i na jezično-stilska i strukturna obilježja teksta. Provjerimo zajedno što iščitavamo kao namjenu teksta i koja su jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanoga teksta. Namjena teksta Butan, kraljevina sretnih ljudi jest vjerodostojno prikazati život Butanaca popraćen autorovim stavovima te tako prenijeti čitatelju zanimljivosti o tom narodu i otkriti zašto je taj narod danas drukčiji i u čemu je njihov ključ sreće. Jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanog teksta su publicistički stil pisanja, sažet i zanimljiv prikaz života Butanaca koji se temelji na vjerodostojnosti iskaza. Pa nam tako ovaj tekst djeluje kao priča o životu u Butanu, koja ima uvod, zaplet, kulminaciju, rasplet i poruku na kraju. Autor u tekstu iznosi svoje stavove i dojmove na temelju razgovora sa sudionicima. Uočavajući što iščitavamo kao namjenu teksta i koja su jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanoga teksta, možemo zaključiti da je tekst Butan, kraljevina sretnih ljudi napisan u obliku reportaže. Utvrdimo zajedno obilježja reportaže. Reportaža jest novinska vrsta u kojoj dominira publicistički stil pisanja. Pristup temi temelji se na vjerodostojnosti iskaza, na zanimljivim i aktualnim doživljajima koji su popraćeni autorovim stavom i dojmom. Reportaža može biti putopisna, politička, ratna, sportska ili reportaža o životu ljudi. Za nastanak kvalitetne reportaže potrebno je prisustvovati na mjestu događaja i razgovarati sa sudionicima. Potrebna je radoznalost i sposobnost zapažanja detalja, te reportaže su često popraćene fotografijama. Dobra reportaža rezultat je dobre pripreme, terenskoga rada i ono što u reportaži treba izbjegavati jest statistika, predugački opisi prirode ili okoline. Pažljivo pročitajte ulomak teksta Tragom jaguara iz knjige Džungla te obratite posebnu pozornost na označene dijelove teksta. Tijekom čitanja ulomka obratite pozornost na namjenu teksta, na autorov pristup i na jezično-stilska i strukturna obilježja teksta. Provjerimo zajedno što iščitavamo kao namjenu teksta i koja su jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanoga teksta Tragom jaguara. Namjena teksta Tragom jaguara jest iskazati osobni autorov doživljaj i dojam o parku Madidi, te dočarati atmosferu ekspedicije u njegov najskriveniji kutak s ciljem pronalaska jaguara. Jezično-stilska i strukturna obilježja pročitanoga teksta su ispreplitanje književno-umjetničkoga
i popularno-znanstvenog stila pisanja. U tekstu možemo uočiti slikovito i dinamično oslikavanje prostora kojim se autor kreće, subjektivne opise i poetizme. Vjerujem da ste uočili istaknute izraze u tekstu kao što su car džungle, najmoćniji duh šume jaguar, zatim usporedba vrištanja ptica s dolaskom oluje i onomatopejsko naglašavanje majmunskog kričanja. Ovi navedeni primjeri obilježje su književno-umjetničkog stila pisanja. Što se tiče popularno-znanstvenog stila pisanja, u tekstu možemo uočiti zanimljivosti vezane za tematiku, činjenice te znanstveni pristup temi. Uočavajući što iščitavamo kao namjenu pročitanog teksta i koja su jezično-stilska i strukturna obilježja teksta Tragom jaguara, možemo zaključiti da je ovaj tekst napisan u obliku putopisa. Utvrdimo zajedno obilježje putopisa na temelju pročitanog putopisa Tragom jaguara. Putopis jest tekst u kojem prepoznajemo subjektivnost i činjeničnost. Subjektivnost prepoznajemo jer sadrži subjektivan autorov dojam o viđenom, a činjeničnost na temelju elemenata znanstvenog pristupa temi. Putopis ne podrazumijeva samo nabrajanje onoga što je putopisac vidio, već podrazumijeva i ono što putopisac proživljava i doživljava. U putopisu se isprepliče književno-umjetnički i znanstveni stil pisanja. Pa tako u putopisu uočavamo više stilske obojenosti, bogate opise i stilske figure. Te putopis ima znanstveni pristup temi na temelju proučavanja činjenica. Putopis je namijenjen svima koji žele čitajući upoznavati i otkrivati okolinu, sebe i druge, na temelju iskazivanja osobnog doživljaja i dojma o kraju, ljudima, događajima, ali i na temelju činjeničnih podataka. Dragi učenici, pokušajte na svoj način zabilježiti bitna obilježja, izvješća, reportaže i putopisa. Provjerimo podudaraju li se naši odgovori. Izvješće jest novinska vrsta u kojoj se sažeto, objektivno, kratko i činjenično iskazuju podaci o događajima i osobama. Reportaža jest novinska vrsta u kojoj dominira publicistički stil pisanja i pristup temi mora se temeljiti na vjerodostojnosti iskaza. Putopis jest književno-znanstvena vrsta. Tekst u kojem prepoznajemo subjektivnost i činjeničnost, te putopisac u putopisu isprepliče književno-umjetnički i znanstveni stil pisanja. Dragi učenici, na kraju pokušajte procijeniti koliko ste razumjeli obilježja izvješća, reportaže i putopisa. Proučite rečenice kojima ćete vrednovati svoj rad. Ako je većina odgovora da, onda ste razumjeli izvješće, reportažu i putopis. I ja vas pohvaljujem. Ako je većina odgovora ne, onda još jednom proučite obilježja izvješća, reportaže i putopisa. I na kraju, dragi učenici, izaberite jedan od ponuđenih zadataka. Rješavajući svoj zadatak, pokušajte primijeniti obilježja, izvješća, reportaže ili putopisa
koja ste usvojili slušajući ovu video lekciju. Ako želite još nešto saznati o Davoru Rostuharu i njegovim putovanjima, pogledajte i poslušajte književnu večer s Davorom Rostuharom. Dragi učenici, sve vas srdačno pozdravljam i želim da vam vaši učenički dani budu jedno zabavno putovanje.